Današnja čitanja donose, evo, prvo čitanje knjige proroka Amosa. Amos je bio prorok koji je djelovao negdje oko 800. godine. Nakon kralja Davida, nakon njegovog sina Salomona, kraljevstvo, veliko kraljevstvo Izraela se dijeli na dva dijela. Na kraljevstvo sjevera i na kraljevstvo juga. Kraljevstvo sjevera je bilo oko Isusovog grada Nazareta, oko Kafarnauma, nalazi se i na sjeveru današnjeg Izraela, bliže Siriji. Kraljevstvo juga je bila zemlja koja se nalazila oko Jeruzalema. Kraljevstvo sjevera će nestati vrlo brzo nakon proroka Amosa, negdje već 800. godine, kada Asirci dođu i porobe ih. Kraljevstvo juga, Jeruzalema, odoljevat će sve do 500. godine, 500 i neke, kada će Babilonci iz područja današnjeg Iraka, Irana, doći i porobiti to kraljevstvo. I evanđelje nam donosi kako jedan čovjek sa juga, prorok, čovjek koji je čak bio dobrostojeći, jer sve ovo što će on u ovoj knjizi opisati da radi, govori kako je on na jedan način radio svojim rukama, imao stanje imanja. Gospodin podiže čovjeka s juga da ide u Betel, da ide na sjever i prorokuje i govori što bi trebali napraviti. Naravno da ljudi sa sjevera ne prihvaćaju proroka, odbacuju ga. A stanje u državi je bilo teško, to jest, bilo je izvrsno. Izvrsno do te mjere da su sve imali, da je blagostanje vladalo i da su bili toliko opijeni svojim blagostanjem da nisu uopće vidjeli opasnosti, to jest odmetnuli su se od Boga. Odmetnuli su se u Boga od ono što se događa u današnjoj Europi. Toliko je blagostanje, napredak u Europi da Boga ne trebamo. Ne trebamo ga mi, ne treba ga Europa. Izgubili smo osjećaj za Boga. Tako je bilo stanje na sjeveru. Počeli su ubijati nedužne, ubijati stare koji nisu donosili ploda, koji nisu proizvodili, nisu gledali na udovice i uboge, jer jednostavno opijeni bogatstvom nisu vidjeli potrebe ljudi. Bog šalje Amosa i on dolazi i prorokuje. Naravno da vlast na sjeveru ne želi ni čut za njega, tjera ga, odbacuju ga i govore mu: vrati se ti na jug, prorokuj tamo odakle dolaziš. Šta si nama došao propovijedati ovdje? Amos kaže: ja nisam prorok. Ja nisam prorok od zanata. Ja ne dolazim iz svećeničke obitelji da Bog preko mene prorokuje. Ja sam radio, gajio sam divlje stoke, smokve, bio sam stočar. Meni ovo ne treba. Ali evo vidimo kako završava prorok kojega Bog šalje. Prorok koji govori istinu. Braće i sestre, svaki prorok koji nam govori istinu o nama ne biva dobro, nema dobro kraja. U biti, prorok nema prijatelja. Prorok je izoliran. I ukoliko na jedan način ste omiljeni u društvu, ukoliko ljudi vas smatraju dobričinom, očigledno da poziv, oni osnovni kršćanski poziv proroka koji svako od nas ima, ste zanemarili. U biti, danas u društvu, onaj koji ne, rekli bismo, ne uzburkava razinu mora, koji nikome ništa ne govori, na sve se nasmije, na sve je dobro, taj nema neprijatelja i svi ga vole. Ali pitanje je kako će biti kad dođe pred Gospodina. Znate, za onu izjavu, u trenucima najvećih moralnih kriza i problema, najveća mjesta u paklu su zagarantirane za one koji su neutralni, dobričine. Današnje evanđelje nam govori o Isusu koji šalje 12 apostola. Šalje ih u svijet. Vidite, život je jedno veliko putovanje.
Naš život je veliko putovanje na kojem smo uvijek pozvani odvojiti se od sebe i slijediti često tu nesigurnu želju u nama koja nas pokreće da idemo dalje. Putovanja na koje krećemo, životna putovanja koja započnemo, oni nas neizbježno mijenjaju. Život prolazi kroz nas. Susreti s drugim ljudima, pozitivni i negativni, nas mijenjaju. I postoji jedna pedagogija u hodu, pedagogija koja se ogleda uputama koje je Isus dao svojim apostolima prije nego što ih je poslao. Evo, ove upute koje Isus daje u današnjem evanđelju, one postaju temelj bilo kakvog duhovnog hoda, duhovno hodočašće koje započinjemo. Hodočašće, hod, putovanje, životno, nas uvijek tjeraju na odvajanje. Ono je poziv na odlazak, da prekinemo veze s onima što nas u životu koči, s onim što nas drži čvrsto na jednome mjestu. Općenito, ono što nas tjera da prekinemo sa stalnim, nadistim, nastavnim životu je jedna želja. Sve počinje sa željom koju imamo u sebi. Iako u početku, kad se ona formira, često nam ona i nije jasna, nije nam jasna gdje će nas dovesti. Želja uvijek jedna neizvjesnost i odlučnost. Vidite, Abraham kad kreće, kad ga Bog zove, kad kreće u novu zemlju, kad mu Bog daje obećanje, Abraham ne zna gdje će završiti, ne zna gdje je krajnji cilj. On ima želju koju će slijediti, ali gdje će završiti, on to ne zna. Braće i sestre, na putovanje se nikad ne ide sam. Putovanje je uvijek jedno zajedničko iskustvo. Isus šalje po dvojicu apostola, dva po dva, zato što se nikad ne ide sam i dvojica su uvijek na čelo zajednice. Zašto? Tijekom putovanja mi uvijek nešto dijelimo, uspoređujemo, odlučujemo zajedno. I potreban je napor kad se putuje zajedno, kad se ide negdje, kad se hodi u istom smjeru, da se ne preuzme vlasništvo nad putovanjem, da se ne postane gospodar, da ne odlučuje uvijek samo jedan. Učenici idu zajedno, dvoje po dvoje, dvojica po dvojica, tako da mogu biti svjedok. Mi znamo da u pravu jedan svjedok nije jedan svjedok. Uvijek moraju biti dvojica. Oni mogu biti svjedok jedan za drugoga, mogu se podupirati na putu i mogu dati svjedočanstvo jedan za drugoga. Dvije osobe mogu podržati jedna drugu. Znači, na putovanju, životnom putovanju, mi neminovno nalazimo i trenutke obeshrabrenja i nepovjerenja. I vidite, Markovo evanđelje, i tu vas uistinu potičem, ali da stanete i da svaki put evanđelje uzmete onako kako piše. Vi koji idete redovno na misu, koji ste možda više puta čuli ovo evanđelje, znate da Matej i Luka, kad govore apostolima, kad Isus govori apostolima, govori da ništa ne uzimaju. Marko na jedan način stavlja, kad idete na put, uzmite štap. Šta znači taj štap? Pa pastir koji ide putem, najčešće se brani štapem od koga? Od zvijeri. I Marko jako dobro ovdje ovaj štap povezuje s onim što smo čitali u korizmi. A u korizmi smo čitali da Isus, nakon što je pobjedio napasti u pustinji, živio sa zvijerima i anđeli su mu posluživali. Čovjek kad je bio u rajskom vrtu, živio je sa svima u miru, pa čak i s onim životinjama koje mi danas nazivamo zvijeri. Živio u miru. Kad dolazi grijeh, kad čovjek griješi, izlazi iz rajskog vrta i on više ne živi u miru sa zvijerima. Isus, pobjedivši napasti, on uspostavlja mir, uspostavlja prvotno stanje kako je bilo u rajskom vrtu i živi u miru sa zvijerima. Nama na našem životnom putu treba šta? Da one zvijeri koje se javljaju u meni, u mom duhovnom životu i u mom duhovnom hodočašću ovim svijetom, daje mi šta da mogu te zvijeri napast, da se mogu od tih zvijeri obraniti. I braće i sestre, jako je važno vidjeti kakav ja to štap u svojoj ruci držim. Jesam li uistinu apostol? Jesam li uistinu onaj koji je poslan? Je li uistinu se branim od nečega u životu? Opet se vraćam na ono. Ako nemate nikakvih problema,
onda se morate zapitati gdje ste pogriješili. Ukoliko nema protivština ni vani, ni unutar mene, ukoliko se mogu pomiriti sa svim i ukoliko mi je sve isto, onda očigledno štapa nemam i nalazim se na krivom putu. Isus daje svojim apostolima vlast na nečistim dusima da idu i da ozdravljaju. I ono što se ja uvijek pitam, kako to da grešni ljudi, nemoćni, slabi, poput prvih apostola, a znamo njihovu slabost i više puta se ona ponavlja, su uspjeli raditi čudesa u svakodnevnom životu. Ispada da su oni koji su prvi pozvani, prva liga apostola, a mi koji dolazimo 2000 godina nakon njih, druga ili sedma liga, jer mi to ne radimo. E, braće i sestre, ovdje se radi o vrlo jednostavnim stvarima. I isto kao i oni, i mi smo dobili mogućnosti da ozdravljamo, da izgonimo zloduhe, da činimo sve ono što napada današnjeg čovjeka. Ne spektakularno izganja đavle, znamo ko to može, ali postoji u našim životima svaki put kad razdvaja nešto, kad nešto čini grupe, grupice, kad se dijelimo, kad dogovaramo. Evo, imamo vlast da sve te zloduhe koji se javljaju u našem životu mi izgonimo i liječimo riječju Božjom. I stoga današnje evanđelje nas potiče da razmislimo o tome, je li liječimo, ozdravljamo ili možda mi sijemo zlo u ovome svijetu. Svaki put kad smo u grijehu, kad smo neispovjeđeni, kad nismo u Božjoj milosti, mi smo produžene ruke đavla u ovome svijetu i on preko ljudi koji su njegovi, a svi smo mi to kad nismo ispovjeđeni, djelujemo u njegovo ime u ovome svijetu. Stoga, braće i sestre, zapitajmo se gdje smo danas. Je li ozdravljamo, je li oslobađamo, je li liječimo ili dijelimo. Amen.